Ja sam Ivana, dolazim iz Lovričana, imam 29 godina. Radim u 3D studiju kao grafički dizajner. Što ne valja sa zubima? Kao prvo estetski izgled i kad jedem, onda mi se okrhnu jedan od drugi i to počinje boleti. Cijela ta problematika me smeta, čini me nesretnom jer jednostavno ne mogu onda ponekad komunicirati sa ljudima. Kao dok bi nekoga pogledala u oči, on bi zurio u mene. Pa kad sam među ljudima, većinom prekrijem usta da se ne vidi. Očekivanja su velika, ali mislim da se neće prepoznati nakon makeovera. Dentalna slika bila bi puna usna šupljina dotrajalih ispuna koje je vrijeme zamijeniti. Također imamo duboki zagriz, odnosno radit ćemo podizanje zubnog mesa kako bi dobili veće i ljepše zube koje bi pristajali stasom i licem gospođi Ivani. Pacijentica nam je došla sa zubima oštećenim karijesom i upalnim procesima te željom za novim osmijehom. Nakon detaljne dijagnostike, plana terapije, zubi koji se nažalost nisu mogli spasiti, njih smo odlučili izvaditi, dok smo ostale zube liječili te zubnu strukturu pojačavali cirkonskim nadogradnjama. Prije svega napravili smo takozvani digital smile design kako bismo dobili već viziju i izgled budućeg rada prije nego što smo pacijenticu uopće takli. Protitski dio terapije u stvari je počeo već prije nekoliko mjeseci gdje smo imali kiruršku gingivektomiju, odnosno podizanje razine zubnog mesa kako bi dobili veće i ljepše zube koji pristaju našoj pacijentici te ljepši i širi osmijeh. Dok je protitski dio same terapije započeo brušenjem preostalih zuba. Brušenje je trajalo oko 2 sata te smo u istoj posjeti uzeli otisak. Nakon uzetog otiska zubi su otišli u tehnički laboratorij u izradu. Nakon dizajna i izrade koje je trajalo samo 3 dana, imali smo probu estetike. Kada smo bili zadovoljni sa estetikom i funkcijom, trajno smo zube cementirali. Cementiranje je također trajalo oko 2 sata, bilo je potpuno bezbolno, te se pacijentica nakon toga mogla vratiti svojim normalnim svakodnevnim aktivnostima. A evo i konačnog rezultata. Ivana započinje novi život s potpuno novim osmijehom. Nisam mogla vjerovati da to nisam ja. Jednostavno, tolika promjena, kosa, boja, zubi i naravno ovaj osmijeh nisam očekivala da ću to imati u životu. Cijela ova promjena će naravno utjecati na mene. Imat ću više samopouzdanja, svaki dan će biti nasmijana i puno veselija. Sada izgleda upravo onako kako je oduvijek htjela, pa je Ivana već zaboravila kakav je bio njezin odraz u ogledalu prije posjeta Štimac centru dentalne medicine. Ovako je izgledala prije. A sada ponosno pokazuje svoj osmijeh o kakvom je do sada samo sanjala. Kombinacijom visokoestetskih materijala i različitih protetskih nadomjestaka zaista smo dobili savršenu liniju osmijeha, a i odličnu funkciju, te smo pacijentici podarili zaista osmijeh koji je mogla do sada samo sanjati. Hvala doktorici Eleni i cijelom njezinom timu na prekrasnoj brizi za mene, što je sve pošlo glatko, bez problema, bez ikakve boli, što ništa nisam osjećala i naravno na ovom prekrasnom rezultatu.